Ja sam Nenad Žugaj, novi državni prvak u 85 kg, hrvanje je zakon. Kad kažemo Pula, često nam je prva asocijacija slavna arena, koja je i najvažniji znamen najvećeg grada u Istri. Stoga je i logično da se na mjestu koje je nekad bilo dom gladijatora nalazi prekrasan grad poznati po sportu, posebice borilačkom. No nisu tu samo legendarni boksač Mate Parlov ili drugi majstor ringa Stipe Drviš. I bogata hrvačka tradicija je ono čime se Pula također izuzetno ponosi. Stoga možda i čudi pomalo što je tek 23. po redu državno prvenstvo Lijepe naše u Hrvanju našlo svoj dom nedaleko slavne arene. No tko čeka, dočeka, pa je tako i Pula dobila svoju priliku i sa odličnim organizacijskim timom u potpunosti ju iskoristila. Hrvačkom arenom u dvorani Mirna prodefiliralo je čak 97 natjecatelja iz 16 hrvatskih klubova. Borili su se za naslov prvaka države u hrvanju grčko-rimskim stilom u standardnih 8 kategorija. Natjecanje je trajalo od jutra tog 24. svibnja pa sve do večernjih sati, a ono što sigurno možemo ustvrditi, uspoređujući natjecanje s onim prošlogodišnjim u Varaždinu, je da grabimo naprijed u ovom sportu i to velikim koracima. Najboljima na smotri domaćih Hrvaća ćemo dakako dati svu pažnju koju zaslužuju. Tako su u najlakšoj kategoriji do 59 kg u sjajnom finalu snage odmjerili Tonimir Sokol iz Varaždinske Vindije i lokomotivin Ivan Lizatović. Sokol se morao poprilično pomučiti za novi državni naslov, ali na strunjači je pokazao da je još uvijek korak ispred također sjajnog Lizatovića. Treća mjesta pripala su Marku Grabovcu iz Petrinje te Vindijinom Martinu Bešeniću. Mogu reći, ovo mi je 11. naslov sjenderskog prvaka u grčko-rimskom stilu. Mogu reći da mi je to najdraži jer na neki način najteži put je bio do njega. Imao sam ozljedu neku, tako da bilo je dosta teško pripreme do tog prvenstva danas, ali vjerovao sam o sebe, očekivano i danas sam bio pravi, evo. Do 66 kg neprikosnoven je ponovno bio Dominik Etlinger, koji sada ima već i značajan broj sjajnih seniorskih rezultata nakon što se proslavio kao kadet i junior. A odlično se predstavio i domaći mladi Hrvač istarskog borca Ivan Ivešić, koji je dogurao do finala s Etlingerom. Treće mjesto osvojio je dvojac iz Sesvetskog Kraljevca, Mario Stjepić i Luka Šačić. A eto, put do mojeg naslova je bio kroz 3 borbe. Znači četvrtfinalna borba sa Matošićem iz Like, polufinalna borba je bila sa Šačićem iz Sesvetskog Kraljevca i finalna borba sa domaćim predstavnikom Ivešićem. Eto, ne mogu reći da je bilo jako teško, ali opet ne mogu reći da sam ikoga od njih podcijenio. U svaku borbu sam ušao maksimalno koncentriran, maksimalno spreman, da ne bude nikakvih iznenađenja, rutinerski to odradio i eto, to je to. U sljedećoj kategoriji, do 71, uvjerljiv je bio Likin Danijel Janečić. U finalu je bio bolji od Ignacija Valečića iz Metalca, dok su Nikola Đorđević iz Pik Vrbovca i Petrinjac Kristijan Šimatić bili treći. Pa sigurno da ću proslaviti u jednom onako sportskom smislu. Bilo je danas jako super, bilo je dosta naporno, bilo je puno dobrih borbi, puno natjecatelja i evo, sve pohvale Hrvačkom klubu Istarski borac na organizaciji. Usput i dojam o ekipnom nastupu Like, koja je na kraju završila kao treće plasirana u momčadskom dijelu. Mislim da možemo biti relativno zadovoljni, došlo nas je tak vrlo malo, ali evo, 3 zlata i 1 treće mjesto, mislim da je još 2 peta, mislim da je lijep rezultat za naš klub. Prvi brat Žugaj koji je došao do zlata bio je Neven u konkurenciji Hrvaća do 75 kg. U finalu je svladao veliku juniorsku nadu Filipa Šačića, a s broncama su im se na podiju pridružili Dražen Kocić iz Slatine te Robert Sigur, još jedan odlikovani Petrinjac. A sa sjajnim petrinskim nastupima nastavio je u sljedećoj kategoriji do 80 Anđelko Barišić. U izvrsnom finalu nadjačao je Ivana Mihalja iz Hrvatskog dragovoljca.
Treći je bio još jedan Hrvač Petrinje, Danijel Krizmanić, kao i Ivan Vrban iz Metalca. Najveću smo hrvačku poslasticu gledali već u jutarnjem programu. U kategoriji do 85 kg imali smo čast prisustvovati sučeljavanju dvije istinske svjetske klase. Nenad Žugaj i Božo Starčević sučelili su se u polufinalu, a već dan prije meča padale su brojne oklade na jednog ili drugog majstora. Na kraju, u neizvjesne 2 runde, slavio je Žugaj s ukupnih 4-1. Pa imali smo meč koji se dugo nije u Hrvatskoj dogodio između Žugaja i Starčevića. To je jedna škola hrvanja, svaki ljubitelj hrvanja je došao ovdje, dvorana je 6 minuta bila u tišini dok su oni hrvali. Ono što ćemo svakako istaknuti je činjenica da je Božo Starčević, čije službene borbe s braćom Žugaj već dugo željno iščekujemo, dobio velike pohvale od kolega Hrvača za ovaj nastup. Razlog tome je i činjenica da je vrlo lako mogao izbjeći borbu sa Žugajima i uzeti naslov prvaka države u kategoriji između njihovih do 80 kg. No Božo i njegova momčad odlučili su se za, da se poslužimo malo tuđicom, fight i zato kolege Hrvači, ali i prisutni ljubitelji hrvanja skidaju kapu do poda. Žugaj je na kraju svladao i odličnog Krešimira Franića iz hrvatskog dragovoljca u finalu, dok su treća mjesta pripala dvojcu iz Metalca, Petru Gluhaku i Eugenu Jakovljeviću. Ovo je za mene jedno prijelazno kontrolno natjecanje, nije prava špica forme koja je tempirana tamo za 9. mjesec za prvenstvo svijeta, tako da u tim okolnostima stvarno sam zadovoljan sa prvim mjestom, sa stanjem forme koja je sad. Mislim da treba će to ići naravno još bolje, ali sve u svemu zadovoljan sam. No upit koga bi istaknuo s ovog natjecanja, Nenad se držao klupskih i reprezentativnih kolega. Pa dobro, tu će biti subjektivan, naravno da najviše me oduševio moj brat Danijel Janičić, moji klupski kolege, s njima treniram, znam kako dečki rade i stvarno ovo im je jedna kruna na, ajmo reći, neku polusezonu. Naravno tu ima i povratnik Koščević koji je osvojio kod teškaša, tako da i tu je mali Sokol, to je bez, ajmo reći, iznenađenja, tako da stvarno kvaliteta raste iz godine u godinu i to me raduje. Osim ovog naslova, braća Žugaj osvojila su u netom završenoj sezoni i famoznu njemačku Bundesligu, a mi smo iskoristili priliku pitati ih za dojmove. Pa Bundesliga za mene predstavlja jedan veliki izazov, jedan veliki pogon koji nažalost u Hrvatskoj ne može se prirediti. Osvojio sam, brat i ja, ove godine, znači Bundesligu, najjaču ligu na svijetu i stvarno smo oduševljeni, znači finale je bilo pred 7000 ljudi i to je nešto stvarno što treba doživjeti u životu. Vratimo se na naše državno prvenstvo s osvrtom na kategoriju do 98 kg. Tamo je slavio Tomislav Lavrić, bilo je to još jedno zlato za Petrinju ispred Tina Bregovića iz PIK Vrbovca. Brončanu medalju na veliko veselje prisutnih domaćih navijača osvojio je dečko s Verude, Miško Macolić, a na podijumu je uz bok stajao i Stjepan Vidović iz Sesveta. Za kraj Metalčevom Marku Koščeviću pripao je naslov do 130 kg. U finalu je nadjačao Dejana Šokmana iz Vindije. Treća mjesta osvojili su Petrinjac Vinko Kadečka i Dino Filipović iz Like. Spomenimo svakako da smo u ovoj kategoriji gledali i posljednji službeni seniorski nastup domaćeg Hrvača Milana Orešnika. Taj sjajni sportaš zasluženo je dobio veliki pljesak cijele dvorane za sve učinjeno u hrvanju, ali i za hrvanje tijekom sjajne karijere. Usput osvojenim je bodom Orešnik zaokružio sjajan uspjeh domaćih Hrvača istarskog borca i osvojeno 8. mjesto u ukupnom poretku. Ivan Ivešić, finale, 2. mjesto u Hrvatskoj. Mile Orešnik napravio oprošteni meč koji godinama hrve za naš klub. Hrvo do 130, zauzeo 5. mjesto. Što se tiče 98 kg kategorije Miško Macolić, 3. mjesto. Mi kao organizatori, kao domaćini smo zadovoljni što smo uzeli sve to kako je. Nakon pregleda pojedinačnih nastupa recimo i tko su novi momčadski prvaci države. Prošle sezone to bio Metalac, a Zagrepčanima je ove godine naslov izmakao za samo 2 boda. Zasluženo su ih prestigli sjajni Hrvači Petrinje koji su sa 31,5 bodom postali momčadski prvaci. Velike čestitke Kadečki, Lavriću i ostalima na sjajnom uspjehu, a recimo i kako je osim njih i Metalca u samom vrhu je Lika na 3. mjestu. O veličini uspjeha Petrinjaca govore i riječi uglednih konkurenata koje su ostavili iza sebe. Nažalost, Like, znači izmakli su nam za par bodova. Svaka čast, čestitam im. Naravno, rade, imaju dobru školu hrvanju. Petrinja je poznata kao
hrvački grad, tako da vuku korijene još iz one republike, države, tako da evo, stvarno mislim da su opet se vraćaju na stare staze. Malo nam je falilo, znači bod 2 razlike je bio između nas i Hrvačkog kluba Petrinje. Jedna borba je odlučivala finale do 80 kg, eto gdje je predstavnik Petrinje pobjedio i time je svojoj ekipi osigurao naslov klubskog ekipnog prvaka. Ali eto, šta je tu je, bit će još državnih prvenstava, pa nadam se da će opet biti neizvjesno, ali da ćemo sljedeći puta mi osvojiti to. Da hrvačka priča grabi velikim koracima naprijed govorimo stalno, no ako slučajno ne vjerujete nama, evo što kažu sami protagonisti. Ja sam uvjeren da hrvanje u Hrvatskoj napreduje svake godine, to dokazuju i naši rezultati i mislim da stvarno imamo jednu lijepu budućnost. Svake godine, hvala Bogu, Hrvanje postavlja letvicu više. To što i brojčano, što i kvalitativno. Stvarno u mojoj kategoriji je bilo 19 natjecatelja, mislim da je to više nego u Varaždinu, koliko se sjećam. Tako da s te strane stvarno, ajmo reći da je neki zamah uzelo Hrvanje i nadam se da će to do Rija, odnosno kasnije preći u pravilo. Pri kraju smo priče, pa nam ostaje još malo sabrati dojmove Hrvača o Puli kao organizatoru smotre najboljih domaćih Hrvača. Prvi put nakon osamostaljenja održano je prvenstvo Hrvatske u Puli. Stvarno su se pokazali kao dobri domaćini, organizatori. Stvarno bilo je dovoljno posjećeno i stvarno samo riječi pohvale. Pa samo pozitivno i da je druge godine ne bi se previše bunili. I to je to. Pozdrav od nas iz Pule i što drugo reći nego